Pozdrav svima! U ovom video tutorialu govorit ćemo o međusobnoj interkomunikaciji Arduina i drugih programa, odnosno Maxa. Tema zvuči malo tehnička, malo naprednija, ali nije teška. I zahvaljujući ovoj komunikaciji, zapravo Arduino će biti mnogo lakše koristiti kroz vizualno programiranje, nego koristeći svu sofisticiranost C, C++. Pored toga, moći ćete koristiti sve mogućnosti koje vanjski svijet Arduina omogućava, kao što je kontrolirati bilo koji uređaj preko Arduina. Koncepti koje ćemo ovdje produbiti mogu se proširiti na bilo koju vrstu platforme. Nakon što shvatimo kako Arduino i Max komuniciraju, sljedeći korak ide samo od sebe. I na isti način možete uspostaviti komunikaciju između Arduina, više od jednog, i bilo kojeg drugog programa. Pure Data, www, Touch Designer, Processing, Unreal, Python, da spomenemo nekoliko. Pogledajmo kako serijska komunikacija putem USB-a radi. U Maxu je to vrlo jednostavno. Dovoljno je koristiti određeni objekt zvan, razmislite o slučajnosti, serial. Format serijskih podataka složen je format. Pišemo neko slovo, F na primjer, zatim baud, napišemo 9600, što je najčešći baud rate, a zatim su tri parametra, data bits, stop bits i parity. Zanemarite i pišete samo 810, što su vrijednosti po defaultu. Povezujemo serijski na cell 10, 13, na ovaj način. Zatim dodamo zl group 66, zatim i to a, i to a, i na kraju from symbol. Nije važno razumjeti sad što sve to znači, to je standardno serijsko formatiranje, uvijek je isto. Nama je jedino bitno da radi svoj posao. Pred cijeli lanac stavimo objekt metro koji će nam davati impulse, dakle konstantna odčitanja svaka 2 milisekunda. Porukom print zahtijevamo serijski objekt da pročita koje COM portove ima na viditku. U ovom slučaju on nam kaže da vidi samo jedan, po imenu COM5. Pišemo poruku port COM5. Kliknemo i bum, povezani smo s Arduinom. To je sve. Možemo sa printom ili porukom pročitati ono što nam Arduino pošalje. U biti nema puno što dirati, sve je određeno i standardno. Samo treba COM izabrati i eventualno prilagoditi baud, ako već nije. To je jako bitno. Ako baud nije isti i u Arduinu i u Maxu, komunikacija će se još dešavati, svakako, ali programi neće razumjeti. Sad kad imamo na stolu primjer s gumbom koji smo napravili prošli put u tutorialu 4, pomoću prekidača čitamo vrijednosti 0 i 1 u Maxu. Pomoću tih binarnih podataka 0 ili 1 aktivirat ćemo nešto u Maxu. Šta ja znam, zvuk na primjer. Zašto ne one zvukove koje smo naučili programirati u prethodnom videotutorialu broj 5. Preuzmite RAR file vt06 koji možete skinuti na naše web stranice. Link pronađite dolje. Otvorite patch koji se zove Serial Showcase Synth. U biti, patch koji sam vam napisao djeluje ovako. S lijeve strane se nalazi sva ona maneštra koda o kojem smo pričali, plus nekoliko pomagala. Slobodno kopirate ovaj kod u svoje patcheve
kad god vam treba. Metoda je uvijek ista i nema potrebe svaki put izmišljati toplu vodu. O kvadrantu 2 i 3 razgovarat ćemo za trenutak. S desne strane u kvadrantu 4 imate jednostavan sintetizer, identičan onome koji smo stvorili u video tutorialu 5. Ako vas zanima i još niste, pogledajte taj tutorial. Tamo je objašnjeno kako ovaj kod radi. S dodatkom kompresora i reverba na kraju. Samo da dodamo malo začina izlaznom zvuku, da bude sočnije u biti. Ima dva nova koncepta ili tehnike ovdje. Prvi je takozvana enkapsulacija. U Maxu možete grupirati dijelove koda u jednom patcheru, odnosno jedan subpatch. To je u biti kao jedna kutija koja vam omogućuje da sakrijete dijelove koda. I to ne samo kako biste program očistili i uredili, nego da biste kod zaštitili od nenamjenskih promjena. A istovremeno da vam ne ometa nešto što ste već riješili, da se možete fokusirati samo na ono što je trenutno bitno. Da biste enkapsulirali, odaberite kod koji želite grupirati, idite na Edit, Encapsulate. Suprotno tome možete de-encapsulate. Također možete novi objekt kreirati, napisati patcher ili skraćeno P, a otvorit će se subpatch koji možete ispuniti po želji. Patchere uglavnom prepoznajete po početnom slovu P. Crvenom sam bojom istaknuo patcher P Showcase, koji ako ga dvostruko kliknete, pokazuje vam sadržaj. Drugi koncept je bežična razmjena podataka u Maxu. U biti koristimo predmete pošalji i primaj, send i receive, skraćeno S i R, kako ne bi morali koristiti vrlo duge kabele koji bi prelazili cijeli zaslon i izbrkati sve. Vidite, s lijeve strane imamo S play, koji ako kliknemo na njega, označava odgovarajući prijemnicu replay, koja se nalazi u suprotnom dijelu programa. Također imamo RLED, koji će ga, ako kliknete, poslati relativnom pošiljatelju s LED. Ova je veza bliža, lako ih je mogao uspostaviti žicom, ali s obzirom na to da mi omogućava da kvadrante održavam čistim, preferiram to. Send i receive ne samo da su korisni za bolju organizaciju patcheva, već su globalna metoda, koja također rade u subpatchevima na bilo kojoj razini enkapsulacije i ne samo to, već djeluje između različitih patcheva, sve dok su otvorene. Na primjer, mogu stvoriti novi patch, napisati RLED, read LED, i primiti signal i u ovom objektu, koji mogu, na primjer, koristiti za kontrolu videozapisa. Sad ću nešto bez veze.
Zar nije to fenomenalno? To skupa sa enkapsulacijom čini Max modularnim i ta modularnost je koncept u informatici koji je zaista moćan, takozvani koncept divide and conquer, odnosno podijeli i vladaj. Znači, ako je nešto preteško, prekomplicirano i gotovo nemoguće, podijeli ga u manje lakše komadiće koje možeš hendlati i imaš velike šanse da ćeš hendlati na kraju i taj nemogući zadatak. Serijska komunikacija je dvosmjerna, a ovaj patch pokazuje vam upravo to, odnosno kako možete čitati podatke koje vam Arduino šalje i istovremeno slati podatke Arduinu koji će ih pročitati, a s njima stvarati i druge neovisne operacije. Da biste to učinili, morate također programirati skicu u Arduino IDE-u, tako da se uspoređuje sa patchom u Maxu. To ćemo za trenutak. Pogledajmo najprije kako naš patch radi. Podaci gumba koji Arduino šalje Maxu imaju dvije vrijednosti, 1 i 0. Ove podatke pošaljemo nekom playeru u kvadrantu 3 koji radi random note. To je ovaj random objekt koji stvara 60 random vrijednosti. Counter zbraja 8 nota. 8 nota su inače ono što se u glazbi zove skala. To nije prava skala, ali nema veze, to je isti princip. Znači, ovaj player šalje klaviru jednu kazualnu dodekafoničnu seriju od 8 nota. Klavir na taj način šalje MIDI note na synthesizer, kvadrant 4, to je taj Sean Cage synthesizer, koji ih reproducira. Vidite kako svaki modul štima. Kad je naša skala gotova, LED 13 se upali i ostaje uključen 5 sekundi, odnosno možemo delay promijeniti. To je ono što radi kvadrant 2. Ovaj LED je spojen na serijski objekt, znači on šalje signal Arduinu, koji će koristiti taj signal za uključiti i isključiti jedan pravi LED u stvarnom svijetu. Otvorimo sad u Arduino sketch koji smo koristili u video tutorialu 4 kako bi naš gumb funkcionirao. Nalazi se u primjeru Examples Digital Read Serial. Ovaj primjer, ako ga prenesemo u Arduino, već radi s Maxom jer šalje vrijednosti 0 i 1 u serial. Ovisno o tome pritisnemo li prekidač ili ne. Da bismo pročitali serijske podatke iz Maxa u Arduinu, u loop pišemo funkciju serial read. Odmah nakon serial print ln. Budući da nam je serial read nova funkcija, koju nismo nikad vidjeli, dobra je praksa pročitati kako to radi u dokumentaciji. To ne govori puno što već ne znamo. Serial read čita serijsku komunikaciju, hvala Bogu. Kako? To nam je bitno, ali na kraju imamo vrlo koristan primjer koji možemo kopirati, integrirati u našem sketchu. Kopiramo deklaraciju int, incoming byte equal 0 i zalijepimo ga na početak našeg sketcha. Serial begin, već ga imamo i ne moramo ga kopirati, samo provjerite je li baud isti kao u Maxu. 9600. Savršen. Na primjeru u void loop vidimo da je serial read uključen u blok uvjetovanosti, koji služi za provjeru da li prije očitavanja Arduino uopće dobiva podatke, odnosno provjerava da komunikacija između Maxa i Arduino nije prekinuta. Ovo je baš pametna ideja, bravo. Dakle, u našoj skici brišemo serial read i na njegovo mjesto zalijepimo cijeli blok uvjetovanosti. Sada trebamo dodati LED koji se uključuje i isključuje. To već znamo kako se radi iz video tutoriala 3. U prostoru za deklaracije dodajemo pametnu deklaraciju za pin, int
led pin equal 13, točka zarez, tako da definiramo pin kao varijablu i možemo ga promijeniti kad god nam zatreba. U void setup inicializiramo taj pin mode led pin output, i u void loop pišemo našu funkciju uvjetovanosti. If incoming byte equal 0, digital write led pin low, else digital write led pin high. Ne moram vam ništa objašnjavati, savršeno već dobro znate kako funkcionira funkcija if-else u Arduino. Stavimo još dvije stvari radi pedantnosti. Na početku loop, da budemo sigurni da počinje uključenog stanja, ponovno pišemo digital write led pin low. I konačno, za stabilizaciju koda u svakom loopu na kraju pišemo delay 50. Prije nego prenesemo sketch u Arduino, moramo zatvoriti serijsku vezu u Maxu, inače će nam se Arduino javiti jednom greškom, rekavši da je serijska veza nedostupna, a to zbog činjenice da vezu kontrolira Max. Kliknemo poruku close u kvadrantu 1, veza je sad zatvorena. Prenosimo sketch, ponovno povezujemo Max sa serijom odabirom Soma i vidimo kako Arduino i Max se sad odlično razumiju. Kao psi i mačke. Šalim se. Promijenite parametre note, velocity i led delay po želji i uživajte!